U poslednjih nekoliko mjeseci svjedoci smo brojnih poskupljenja. Cijene se svakodnevno mijenjaju, posebno osnovnih životnih namirnica. Međutim, tu nije kraj. Na listi poskupljenja našao se i materijal koji se koristi u frizerskim salonima. Frizeri će još uvijek, kako kažu, nastojati da ostanu na istim cijenama, ali ako se poskupljenja materijala nastave, bit će primorani da i oni povećaju cijene. Drugog rješenja neće biti, morat će se dizati cijene. Materijal je otišao gore, ali bez razlike na to ovim okolnostima ne planiram možda dizati cijene sad za sada, pa vidit ćemo kasnije što, kako će odvijeti to dalje i onda ako bude neke potrebe, sve ide gore, ali ne znam kome više dizati cijene. Naše salone neće podizati cijene svojih usluga. Smatram da bi to bilo teško po naše klijente i onako je teška situacija. Prema riječima mnogih građana sa kojima smo razgovarali na ovu temu, dosta toga je u posljednje vrijeme postalo luksus. I ranije su, ne računali se šišanje, to za mnoge bile frizerske usluge. Ko voli, nek izvoli. Za neke stvari jesu stvarno, jer nisu svi u mogućnosti da sebi priušte priušte mnogo stvari, zato što su cijene sve veće. To je stvarno teško preživjeti. Ne znam, posebno je opet ko ima djecu da školuje. Muško šišanje je 6, a brijanje 4 konvertibilne marke. Za dame su cijene nešto veće, pa tako pranje, šišanje i feniranje zajedno košta od 17 do 30 konvertibilnih maraka.